Gospodin Lacković bio nezadovoljan jer nije bio ispunjen neki njegov zahtjev. A mi smo mogli vidjeti dakle, da cjelokupno glasovanje je prošlo u redu. Ovdje smo kasnije čuli vezano za omašku dakle, i stručnih službi koje u tom trenutku nisu upozorile. Vidjeli smo i da je predsjednik Sabora vrlo jasno dao izjavu po tom pitanju, a isto tako i predsjednik Vlade, tako da ta priča je završena sukladno Poslovniku Hrvatskog sabora. Prijedlog zakona o kaznenom postupku će doći ponovo u prvo i drugo čitanje, doći na resorne odbore, nakon toga na plenarnu sjednicu i ono što je ključno i bitno, većina je stabilna, zakon će biti izglasan, Hrvatska će postati članica posljednje međunarodne organizacije OECD-a i Vlada će nastaviti raditi u interesu hrvatskih građana. Nisam vas pitao kako je došlo do greške, nego je li gospodin Lacković nešto tražio i na taj način izrazio svoje nezadovoljstvo zato što to nije dobio. Pa o tom pitanju je sve rečeno. Nije rečeno, pitam vas konkretno. Pa o tom je sve rečeno, hvala. Gdje su li zastupnici nezavisne platforme Sjever zamjena? Ne znam. Gledajte, mi danas pričamo ovdje o ovoj temi koja nas je potresla, a ove druge političke teme ja razumijem da su vezano za interesi medija, najvjerojatnije i hrvatske javnosti, ali ja sam na to pitanje odgovorio, dakle da je većina stabilna i da se oko toga ne trebamo brinuti, da pače čim bude prvo sljedeće glasovanje u Hrvatskom saboru, ove moje riječi će biti potvrđene. Znači li to da će biti ispunjeni zahtjev gospodina Lackovića? Pa ja sam rekao po tom pitanju je sve rečeno i mislim da tu nema nekoga nagađanja ili hipotetskoga, tako da mislim da je tu sve ok. Još pitanje?